Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji Plave Vinkovačke televizije. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tu oko nas. Svakako danas 50 minuta ostanite s nama. Evo koje smo teme pripremili za današnju emisiju. Za dva tjedna je vrhunac epidemije gripe. Nacionalni referentni centar do sada je zabilježio više od 1100 slučajeva oboljelih od gripe, virusa zbog kojeg su pune čekaonice u ambulantama. U Vukovarsko-srijemskoj županiji do sada je prijavljeno 10 slučajeva. O virusu gripe te kako i na koji način izliječiti razgovaramo u emisiji. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci za svoje korisnike i sve sugrađane i u siječnju je priredila bogat i edukativan program događanja, ovoga puta na čelu s novom ravnateljicom Vedranom Lugić, koja je naša današnja gošća. Za nadolazeći vikend najavljujemo tradicijsku manifestaciju pokladnog nadpjevavanja u Šiškovcima u organizaciji muške pjevačke skupine Poljari. Bićemo vrlo aktualni o svemu pomalo u današnjem izdanju emisije, a svakako više ćemo govoriti nakon naših vijesti. Dobar vam dan, pratite vijesti. U ovoj godini vlada namjerava predložiti 134 zakona, među kojima su i oni kojima se usklađuje pravna stečevina Europske unije i oni koji su dio nacionalnog programa reformi, predviđeno je planom zakonodavnih aktivnosti koji je prihvaćen na današnjoj vladinoj sjednici. Plan je izradio Ured za zakonodavstvo sukladno zakonu o procjeni učinaka propisa u suradnji sa svim ministarstvima i drugim nadležnim tijelima, a od ukupno 134 zakona za njih 21 planira se provesti postupak procjene učinaka propisa. Predsjednik vlade Andrej Plenković najvažnijim smatra to što je smanjen broj zakona čije se donošenje predlaže u hitnom postupku. Istaknuo je da se 85% zakona donosi u redovitoj saborskoj proceduri, čime se pokazuje respekt prema Hrvatskom saboru. Tijekom idućeg tjedna trebao bi biti gotovi terminski plan aktivnosti, tako da će dinamika rada vlade u idućih 6 mjeseci biti predvidljiva kako bi se grupirali zakonski paket iz pojedinih resora i na taj se način javnosti predstavili krupni reformski zahvati, istaknuo je Plenković. Vlada je na današnjoj sjednici Hrvatskom saboru između ostalog predložila prihvaćanje izvješća o radu Vijeća i Agencije za elektroničke medije te izvješće o poslovanju Nacionalne televizije za 2017. godinu, dok je godišnje izvješće nadzornog odbora primljeno na znanje budući da veći dio godine nije radilo. Ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek obrazložila izvješće o radu Vijeća za elektroničke medije za 2017. godinu, rekavši da je u tom razdoblju izreklo 44 sankcije, od toga 36 upozorenja i 8 opomena. Agencija za elektroničke medije dala je veliki doprinos nastojanjima da se smanji govor mržnje u javnosti kroz edukaciju i poticanje pluralizma, naglašeno je. Agencija je u 2017. nastavila sa svojim aktivnostima na poticanju i jačanju medijske pismenosti, upravljajući internetskim portalom Medijska pismenost HR, sudjelujući i provodeći istraživanja o medijskim navikama djece i roditelja, te radeći na novim projektima medijske pismenosti. U tužbi protiv novinara i uredništava Obuljen-Koržinek je predložila uvođenje Vijeća za medije kako bi se smanjio pritisak na medije. Ministarstvo zaštite okoliša i energetike pokrenulo je e-savjetovanje sa zainteresiranom javnošću o paketu zakona iz područja vodnog gospodarstva, nacrtu prijedloga zakona o vodnim uslugama, nacrtu prijedloga zakona o vodama i nacrtu prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona o financiranju vodnog gospodarstva, a otvoreno je do 8. veljače. Budući da je sektor koji se bavi javnom vodoopskrbom i javnom odvodnjom u Hrvatskoj izuzetno fragmentiran i sastoji se od 190 pojedinačnih isporučitelja vodnih usluga, čiji su osnivači jedinice lokalne samouprave, iz ministarstva ističu da su pristupili izradi nacrta prijedloga zakona o vodnim uslugama, kojim se uređuje cjelokupna materija javne vodoopskrbe i javne odvodnje otpadnih voda. Također, istodobno se uređuje institucionalna reforma isporučitelja vodnih usluga, čiji je primarni cilj osigurati građanima priuštivu cijenu vode, nakon što se provedu investicije u vodno-komunalne građevine, prvenstveno uređaje za pročišćavanje otpadnih voda i kanalizacijsku mrežu, što je pak obveza Hrvatske preuzeta ugovorom o pristupanju Europskoj uniji.
Sport. Rukometaši Spačve započeli su s pripremama za nastavak premijer ligaške sezone. Na prvoj prozivci u odnosu na prošlojesenski kadar nisu se pojavila četvorica. Ereš, Raguš i Maroš su virozni, a Manci Mićević čeka rasplet dopinške afere u kojoj se našao. Zabilježen je jedan dolazni transfer. Vratarsku konkurenciju u Spačvi zaoštrio je Aldin Pašagić, 23-godišnji vratar, donedavni član Sane 7 iz Sanskog Mosta. Tijekom pripremnog programa Spačva će odigrati 5 provjernih utakmica, a seriju će otvoriti sljedeće srijede, kada gostuje u Tuzli kod Slobode Solane. Nastavak prvenstva zakazan je za 2. veljače, kada vinkovački rukometaši gostuju u Labinu kod Rudana. Riječ je o utakmici koja bi mogla što šta odrediti u kontekstu raspleta borbe za ulazak u ligu za prvaka, u kojoj Spačva nastupala u prethodne 2 sezone. Pa svakako, mi ako Labin dobijemo ili bilo pozitivan rezultat u kom smislu da bude i neriješeni, to bi nam davalo nadu da možemo ostati u priključku za Vrgore. Ako ne, ništa nije gotovo, imamo još 5 utakmice za toga i tražit ćemo priliku. Vrijeme sutra. U prvom dijelu dana na kopno oblačnije, a malo snijega može pasti ponajprije na istoku zemlje i u gorju. Umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar, na Jadranu i jaka bura s olujnim udarima, slabije će prema kraju dana. Najniža jutarnja temperatura od -6 do -1, na Jadranu od -1 do 4, a najviša dnevna između 0 i 4, a na Jadranu od 4 do 8 celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i doviđenja. Hvala kolegama informativne redakcije na najnovijim vijestima. Promatrajući, evo i slušajući vijesti iz sporta, čujemo da ima viroznih u rukometnom klubu, a moramo reći da ima viroznih i to od virusa gripe u cijeloj Hrvatskoj. Za 2 tjedna se očekuje vrhunac epidemije gripe. Iz Nacionalnog referentnog centra, evo, zabilježili su više od 1100 slučajeva oboljelih od gripe i to prije nekoliko dana, ali ima novih informacija pa ćemo čuti malo od tim brojkama. Tada je najveći broj slučajeva oboljelih od gripe bio na jugu Hrvatske, dakle u Dubrovačko-neretvanskoj i u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Međutim, kakvo je aktualno stanje po pitanju broja oboljelih i to osobito u našoj Vukovarsko-srijemskoj županiji, te kako i na koji način liječiti gripu, znaju u Zavodu za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije. U našem studiju pozdravljam ravnateljicu Županijskog zavoda za javno zdravstvo, gospođu Katu Kreš. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i dobar dan vašim gledateljima. Hvala vam na pozivu. Informacije s kojima baratamo glede gripe su stare. Evo, 3 dana, 1100 slučajeva prema Nacionalnom referentnom centru, ali vi kažete oboljelih ima još, dobili ste nove podatke. Kolika je brojka? Tako je. Naime, kako je gripa sama po sebi, kada krene epidemija gripe, bolest koja geometrijskom brzinom raste kada je riječ o broju oboljelih, onda se naravno ti podaci mijenjaju iz dana u dan, a inače princip prijavljivanja gripe za razliku od ostalih zaraznih bolesti su tjedne prijave, pa sada imamo najnovije podatke na bazi tjednih prijava za takozvani prvi tjedan ove godine, to je znači do kraja prošloga tjedna u Hrvatskoj, pardon, u Hrvatskoj je zabilježeno 3141 oboljela osoba. U samo nekoliko dana toliko je rapidno brojka porasla. Tako je. To je specifično za gripu kada krene epidemija gripe. Kada ona započne u prvih nekoliko tjedana, ona ne raste takvom brzinom. Ali ja ću podsjetiti da je gripa, prvi slučajevi gripe su u Hrvatskoj registrirani ove sezone u 48. tjednu. To je ranije puno nego što je to bilo i prošle godine i ranijih godina. Tako da oni prvi tjedni, ja bih rekla, onoga uzleta i zamahavanja gripe su prošli i ona sada raste, broj oboljelih raste sada intenzivno i to vidimo i po brojkama. I evo, i sami ste naveli podatak od prije par dana koji je bio nešto preko 1100, a sada su ti podaci preko 3100. To su podaci koji su prikupljeni naravno na bazi tjednih prijava iz cijele Hrvatske i sami ste uvodno rekli da
nije ravnomjerno raspoređen taj broj oboljelih. Ove godine je epidemija intenzivno započela na jugu Hrvatske, konkretno u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, ali sad prema podacima koje smo danas dobili izvješću iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, vidimo da se gripa polako širi i u ostatku, pa vidimo recimo da Brodsko-posavska ima sad već isto dosta veliki broj oboljelih koja nam nije tako daleko, ali kod nas još uvijek ta brojka nije tako velika. Točni podaci koji su prikupljeni na taj način za našu županiju sada su 26 oboljelih osoba. Ništa to nije čudno. To će se ovih dana vrlo brzo mijenjati i nikad i nije ravnomjerno raspoređen taj broj oboljelih, ali već za nekoliko tjedana on će se nekako iznivelirati kada očekujemo, i sami ste rekli uvodno, za nekoliko tjedana vrhunac epidemije gripe, ali ona potraje jako, epidemija zna potrajati jako dugo. Prošle godine je do travnja trajala, tako da jako je neizvjesno sa gripom. To je takva bolest da možemo o njoj govoriti sve što znamo i to je uvijek važno istaknuti, ali uvijek i naglasiti da ona zna iznenaditi i svojim opsegom i težinom bolesti. Tako da, evo, gripa, da nije takva, mi ne bi o njoj svake godine govorili. Upravo tako. Ono što je činjenica, i to ne smijemo zanemariti, dakle, 3000 nešto oboljelih je prijavljeno. Dakle, oni su svi posjetili svog liječnika obiteljske medicine. Ali ima jako puno slučajeva, jako puno bolesnih od gripe koji zapravo ne idu u ambulantu i ne idu u svome liječniku. Tako je. Mi volimo reći da broj prijavljenih je vrh sante leda. To je znači onaj dio, kako ste i sami naglasili, oboljeli koji su se prijavili svom liječniku i koji su registrirani u zdravstvenoj službi. Uvijek znamo da je ta brojka puno veća jer je gripa bolest sama po sebi takva koja u najvećem broju slučajeva, koliko god je to teška bolest i moramo ju jako ozbiljno shvatiti, u najvećem broju slučajeva je to bolest koja prođe sama od sebe i sve bude u redu. Naročito je to slučaj kod osoba koje inače ne boluju od nekakvih drugih bolesti. Znači, rekli bismo kod osoba prosječne, one srednje životne dobi ili kod onih mlađih, ali ne skroz jako male djece, nego kod mlađih koji inače imaju dobar imunološki sustav. Kod njih gripa prođe bez odlaska liječniku. Gripa je bolest uzrokovana virusom, podsjetit ću to. I sama činjenica da je uzrokovana virusom nas navodi na to da nema široko primjenjivog specifičnog lijeka, kao što je to slučaj kod bakterijskih bolesti, kod kojih imamo antibiotike sa kojima onda tu bolest liječimo. Kod virusnih bolesti je to puno kompliciranije i samim time gripa najčešće mora proći sama. Postoje specifični lijekovi koji se daju samo u određenim slučajevima, ali nisu u širokoj primjeni i onda većina oboljelih ostaje kod kuće i ako sve bude u redu, bolest u nekakvih tjedan dana prođe i oni niti ne budu registrirani ako nisu bili prisiljeni zbog bolovanja ili neke druge odsutnosti otići liječniku. A gripa je itekako razlog da se ostane kod kuće, pa onda računamo da bi trebao biti i taj broj registriranih ipak dovoljno velik, jer ponavljam, ako osobe nisu u mogućnosti koristiti nekakav godišnji odmor, ljudi koriste za bolesti i takve svoje slobodne dane ili su u mogućnosti da na neki drugi način budu odsutni, oni moraju ipak se javiti svom liječniku, ako ništa drugo, ono zbog bolovanja. Kako ste i sami napomenuli, razgovaramo o njoj gotovo svake godine, ali nikada nije zgorega spomenuti i podsjetiti na simptome gripa. Pa evo, rekoh, gripa koliko god u najvećem broju slučajeva prođe u redu i bez problema, je sama po sebi teška bolest zato što je nepredvidiva. Ali je teška i zbog općih simptoma koji su prisutni kod gripe i po čemu je ona specifična. Sama riječ gripa dolazi od francuske riječi la gripere, znači ščepati. To je bolest koja vas doslovno ščepa i obori u krevet, kako mi volimo reći. A glavni simptom kod gripe su nagli početak, to je zdanju također specifično, sa povišenom temperaturom koja nerijetko ide i do 40 stupnjeva Celzijusovih, sa glavoboljom intenzivnom, sa općom slabošću, bolovima u mišićima, u nogama, rukama. Nerijetko kod gripe je čak prisutna i određena doza smetenosti i dezorijentiranosti ili poteškoće u kretanju zbog te upale mišića, zbog tog miozitisa, a
onda tek negdje drugi dan se pojavljuju i oni, kako mi kažemo, respiratorni simptomi, kao što su kašalj, kao što je grlobolja, zatvoren nos ili curenje nosa. Dakle, prvo kreću ovi opći, ali onda već tamo drugi dan se pojavljuju i ovi respiratorni simptomi. Ne preostaje ništa drugo nego mirovati, biti kod kuće, odmarati, piti puno čaja i evo snižavati tjelesnu temperaturu na sve one načine na koje znamo. Tako je, to je terapija gripe, ali moramo voditi računa o mogućim komplikacijama gripe. Da. Evo, to je nešto na što treba svakako upozoriti. Dakle, ako je sve u redu i ako nakon 3 do 4, maksimalno 5, ali već do 4. dana bi temperatura trebala početi padati, i ako se to događa, ako se opće stanje zdravstveno popravlja, onda je u redu. Međutim, ako temperatura ne pada nakon 3 do 4, 5 dana, ili je pala pa ponovno poraste, ili se pojave simptomi koji upućuju na neke od komplikacija kao što su zaduha, otežano disanje, intenzivan kašalj, pritisak ili bolovi u prsima, uporno povraćanje, općenito jedno pogoršanje bolesti, dezorijentiranost koja je u ovim slučajima još prisutnija, tada svakako treba potražiti liječničku pomoć jer je moguće da je došlo do nekih od komplikacija gripe koje mogu biti teške, naročito mogu biti teške kod osoba koje inače boluju od nekih drugih kroničnih bolesti. Takve osobe, njima se čak preporuča da se i ranije jave svome liječniku kako bi se izregulirala njihova osnovna terapija i na neki način držali te pacijente liječnik pod kontrolom, da ako krenu komplikacije da se na vrijeme mogu uvesti dodatna terapija, antibiotici ili slično. I moram još naglasiti, jako je važno ako od gripe obole trudnice da se i one jave na vrijeme liječniku, a ne čekati da bolest prolazi sama. Ili recimo ako od gripe oboli baš jako malo dijete do 2 godine, treba ga ranije odvesti liječniku i onda će liječnik procijeniti što će biti potrebno od lijekova. Uredno svake godine, i to pred kraj godine u mjesecu, studenom izvještavamo o početku cijepljenja protiv gripe. Kakva je procijepljenost u našoj županiji? Pa interes za cijepljenjem ove i prošle godine, već prošle godine je on počeo rasti, ove godine je on bio puno veći nego ranijih godina. Mi smo ove godine u našoj županiji cijepili preko 12.000 osoba. Naime, u prvome onome, ja bih rekla, naletu smo dobili 12.000 doza cijepiva, međutim, kako interes za cijepljenje bio veći, dobili smo još nekoliko 300-tinjak doza dodatnih i mi još raspolažemo sa određenim manjim količinama cijepiva, ali one prve količine su vrlo brzo potrošene. I ono što je možda jako jedan ovako važan indikator kad promatramo koja to grupacija i populacija ljudi se najviše cijepi. Znamo da su to ove osobe starije od 65 godina i one su nam nekako indikator o toj procijepljenosti. Kod nas je sada, s obzirom na sudjelovanje osoba starije od 65 godina u općoj populaciji naše županije, negdje cijepljeno oko 21% osoba starijih od 65 godina. Tako se to kreće i u Hrvatskoj. Tako je to bilo i prošle godine i na razini Hrvatske. Međutim, mi smo nekada imali i do 40% procijepljenost osoba starijih od 65 godina. Govorim i na razini Hrvatske, a tako je bilo i kod nas. Kada se u našoj županiji znalo cijepiti preko 20.000, prije 10-ak godina se cijepilo i preko 20.000 osoba. I onda je u jednom trenutku, kad je ona 2009. bila i pandemija gripe i kad su tako nekakve zbunjujuće bile situacije, malo je počeo opadati taj interes za cijepljenjem. I sad smo došli na tih 12, nešto preko 12.000, jer, ponavljam, od prošle godine taj interes za cijepljenjem ponovno raste. Dok, recimo, Svjetska zdravstvena organizacija, ideja je da bi se dobila jedna dobra i učinkovita zaštita od gripe osoba starije od 65 godina, da bi trebalo u prosjeku cijepiti od 70 do 75% osoba starijih od 65 godina i da bi onda bili zadovoljni. Zašto? Zato što te osobe su osobe koje se i lakše razboljevaju, ali ono što je daleko još važnije, to su osobe kod kojih su puno češće komplikacije od gripe. Koliko sam shvatila, doza cijepiva ima još. Imamo još nešto. Je li preporučljivo, primjerice, možda gledateljima neki koji se nisu cijepili, a htjeli bi?
Cijepiti se i može... Koliko je učinkovito, dakle, sada tako, cijepiti to, se to su dvije stvari o kojima treba. Cijepiti se može još uvijek i cijepiti se može tijekom cijele sezone epidemije gripe, pogotovo što smo mi sad ipak još tek u uzletu. Potrajaće ta epidemija još, dakle, još se može cijepiti i onaj tko je propustio cijepljenje, a doista smatra da bi mu to cijepljenje trebalo, to su te kategorije kronični bolesnici, osobe starije od 65 godina, neka nam se jave, imamo još nešto cjepiva. Naravno da je bolje cijepiti se ranije. Zašto? Zato što treba 2 do 3 tjedna nakon cijepiva da se stvori imunitet, otpornost na virus gripe, ali nije loše niti sada, tako ću to reći kolokvijalno, niti sada se cijepiti, pa nakon cijepljenja se 1-2 tjedna malo pričuvati od izlaganja virusu gripe dok se taj imunitet ne stvori i ipak u onaj najviši, najvišu razinu epidemije ući ipak pripremljen. I za kraj vašeg gostovanja u našoj emisiji, možda evo savjet oboljelima. Prvenstveno savjet oboljelima je disciplinirano ostati kod kuće. To je važno ne samo radi oboljele za vrijeme bolesti, ostati kod kuće i mirovati jer nema specifičnog lijeka. Mirovanje je to koje pomaže organizmu da se suprotstavi tome virusu i sami ste rekli snižavanje temperature uzima dovoljno količina tekućine, a to mirovanje je važno i za oporavak te osobe oboljele, ali ostanak kod kuće je važan i zbog toga jer ta oboljela osoba neće širiti dalje virus na druge u kontaktu, bilo na poslu, bilo u školi ili drugdje, jer virus gripe se vrlo lako prenosi. On se prenosi kapljičnim putem, ne samo kašanjem i kihanjem, nego evo ovako i govorom. Vi i ja smo na dovoljnoj udaljenosti da je mala vjerojatnost, ako je ta udaljenost veća od metar, vjerojatnost je prijenosa manja, ali moram podsjetiti da se virus gripe prenosi putem ruku, dakle i kontaktom i preko različitih predmeta. I zato je važno da oboljele osobe ostanu kod kuće kako ne bi bile izvor zaraze i za druge i prvenstveno da bi bolest lakše svladali. Evo, lijepo poučno gostovanje čuli smo i nadamo se evo, da će se svi oboljeli pridržavati dakle, ovih uputa jer ne treba nikako zanemariti. Sve simptome gripa zna biti itekako opasna. Slažem. Hvala vam puno na dolasku i na gostovanju u studiju. Hvala vama. A ukoliko, ne daj Bože, evo, bolujete od virusa gripe, u našoj rubrici U društvu s knjigom možete pogledati prilog o gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci. Ukoliko imate gripu, a možete gledati, ležite, mirujete, slobodno i ne bi bilo zgorega uzeti jedan dobar naslov, jednu dobru poučnu knjigu. Što to sve nudi gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci? Evo priloga. Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci svakako je mjesto susreta i dobrog raspoloženja. Jedno je to od mjesta u gradu gdje građani znaju i neobavezno navratiti, prolistati dnevni tisak, porazgovarati s knjižničarima, ali ipak je više onih koji dolaze ciljano. Evo, sad sam posudila Amosa Oza, nedavno sam gledala intervju s njim, s obzirom da je preminuo nedavno, pa me jako zaintrigirao, pa evo, ću probat ga čitat, ne znam. Hoću. Vjerna čitateljica, vjerna posjetiteljica gradske knjižnice? Pa jesam. Mislim da je ovo stvarno mjesto na koje svaki Vinkovčanin treba doći. U knjižnom fondu veličine 150.000 naslova svatko može pronaći nešto za sebe, osobito u ovo doba godine kada hladnoća natjera u topli kutak s knjigom u rukama. Školarci su još uvijek na zimskim praznicima, dane krate najčešće čitajući obvezne lektirne naslove. Dosta ima djece, dosta ima djece, posjećani smo jako dobro. A što se čita, što traži? Što inače i čitaju, lektira im je ono obavezna, pa onda to čitaju. Moraju, dobili su preko praznika, a neki naslov moraju pročitati svi. I onako, tako da dolaze redovno i posuđuju. Ovako, možda za neko slobodno vrijeme za njihovu razvijenu? Ovako, nešto, ne znam, možda posput Gregovog dnevnika i tako. Novi naslova ima, pristiglo je dosta novih naslova. Moram reći da i otkupom ministarstva dobili smo dosta novih naslova. Pa evo, zahvaljujući i tome. Pa moram priznati da se čita više preko praznika. Dakle, prije samog Božića uzimalo se više romana, i ne samo romana, nego i publicistike, posebno iz područja psihologije, kako bi se čitalo preko praznika. Ima se malo više vremena.
Lista najtraženijih naslova ne mijenja se tako brzo i jednostavno. Još uvijek je među čitateljstvom najveća potražnja, kako je istaknuto, za romanima, publicistikom, ali i štivima iz područja psihologije i takozvanih self-help naslova. Uz primarnu aktivnost, knjižničari Vinkovačke knjižnice trude se organizirati i zanimljiva događanja. Bogat je sjećanski repertoar. Za siječanj također pripremamo određene radionice, pa evo mogu spomenuti, jedna od njih će biti znači predstavljanje ovog projekta Vukovarsko-srijemske županije i županijskog bibliobisa Virtualna stvarnost, o čemu ćete vjerojatno čuti i više u dogledno vrijeme. Znači, to je tek zaživjelo, ali održat će se jedna radionica i ovdje u našoj knjižnici. Kako knjižnica 21. stoljeća treba ići u korak s tehnologijom, najavljena je radionica 3D printanja, budući da je Vinkovačka knjižnica na dar dobila 3D printer. Također održat će se dvije radionice Tinker Labs Vinkovci. To ste vjerojatno mnogi čuli već za to. Ali imat ćemo i promociju knjige. Nažalost, nedavno preminulog Mate Kovandžića i njegove knjige Topli dimovi, koju će voditi i predstavljati zajedno sa nama Ivana Petričević uz mnoge druge goste. Promocija knjige Topli dimovi najavljena je za srijedu 16. siječnja s početkom u 19 sati. Sada smo bili evo u rubrici U društvu s knjigom, a mi ćemo sada u rubriku Ostajemo dakle pri gradske knjižnici i čitaonici Vinkovci. Dakle, knjižnica nam je u gostima, točnije novoimenovana ravnateljica gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci, gospođa Vedrana Lugić, kojoj želimo dobrodošlicu. Kako ste? Dobro, hvala vam lijepa. Je li ovo prvo gostovanje na televiziji? Jeste li ikad imali tog iskustva? Bila sam u sklopu aktivnosti i programa, ali ovo je prvo gostovanje kao ravnateljica. Treme nema, ne postoji, iako je veliki zadatak i veliki posao ispred vas. Je, veliki zadatak i veliki posao. Jedno su me pitali što očekujete od posla kao ravnateljica gradske knjižnice Vinkovci. Smatram da je velika odgovornost na meni. Stvarno slijede velike promjene. Mijenja se zakon o knjižnicama. Mislim da je završeno drugo čitanje. Treba ću saboru u siječnju, što podrazumijeva mijenjanje kompletno svih akata i podakata vezane za zakon o knjižnicama. Gradonačelnik je najavio izgradnju nove knjižnice. To je nešto nas očekuje. To je nešto što je krucijalno i nešto što svi građani ovoga grada očekuju već 25 godina. Nadam se da ćemo na čelu sa novim gradonačelnikom i sa mnom jednostavno doći do te realizacije u ovom mandatu. Dobro, doći ćemo mi i do nove gradske knjižnice i tako do svih drugih tema koji su usko vezani uz rad ove naše gradske ustanove. Ono što mene, a i druge gledatelje zanima, evo, gospođa Emilija Pezer, sada umirovljena knjižničarka, nekadašnja ravnateljica, vi ste preuzeli evo njezino mjesto, nazovimo to tako, nova ravnateljica. Što ste radili u gradskoj knjižnici, evo, i koliko dugo? Ovako, moram priznati da sam imala sreću. 2006. godine sam diplomirala na Filozofskom fakultetu u Osijeku kao profesor hrvatskog jezika, književnosti i knjižničarstva. Imala sam tu sreću da sam se mogla zaposliti odmah. Znači, 2007. godine sam se zaposlala u gradskoj knjižnici i čitaonici Vinkovci i već 12. godina kontinuirano, znači do dana današnjeg, sam ostala u knjižnici. Jednostavno, znači, od početka obišla sam sve odjele. Radila sam s mladima, iako je to bilo sad već davno. Radila sam na posebnom odjelu za odrasle kao voditelj. Bila sam uključena u mnoge programe i aktivnosti koje je knjižnica održavala. Nekako, najveći dio ovog kratkog radnog vijeka sam provela u obradi knjižnične građe. Znači, vi ste bili u onim prostorijama gdje mi vas nismo vidjeli, nismo sretali. To mi knjižničari kažemo nevidljivi dio. Znači, nevidljivi dio te naše struke. U obradi, znači, radila sam katalogizaciju i klasifikaciju, odnosno stručno obrađivala knjige, znači i knjižnu i neknjižnu građu, da bi korisnici mogli tu građu i dobiti. To je jedan put knjige koji nakon nabave dolazi u obradu gdje se stručno obrađuje i tek onda ide na odjele gdje je vama ta knjiga u biti dostupna i vidljiva. I toliko koraka ima dakle u knjižničarstvu, i nije to samo ono primarno izvolite knjigu ili vraćam knjigu. Da.
Jednostavno, kroz taj posao dobila sam priznanje struke 2013. godine, dobila sam jednu ovlasnicu za rad u jednom skupnom katalogu, konzorcija Krolist, tako da moj rad je bio vidljiv i drugim knjižnicama u Hrvatskoj, imali su od njega koristi, a ne samo naša knjižnica. Jednostavno, to je bio jedan pečat na taj moj rad u obradi. Ono što bih htjela istaknuti, te godine kad sam došla, nekako sam se počela gasiti videoteke. I osim knjiga, u knjižnicu je počela pristizati i neknjižna građa, odnosno multimedija, znači CD-i, DVD-i. I to je bila nova vrsta građa u knjižnicama koja je zahtijevala nova znanja i nove tehnike i pri obradi i jednostavno pri posuđivanju. Tu sam jednostavno uložila truda i rada i postala, kako sam član Hrvatskog knjižničarskog društva, tako sam i član te radne skupine za multimediju. I da bi danas ona bila, znači, i vidljiva putem online kataloga, da bi mogli pretražiti koje sve filmove i glazbu imamo u našoj knjižnici, jednostavno je morao proći jedan proces obrade, koji sam jednostavno tokom ovih godina svladala, i ta medioteka koja se trenutačno nalazi u Dječjoj knjižnici Mira, jer trenutačno za nju nemamo prostora, broj je oko 4.500 jedinica i jednostavno ona je postala kao takva dio knjižnične građe. Ono što me zanima, veliki izazov i veliki zadatak je ispred vas. Kako u vašim očima izgleda knjižnica 21. stoljeća, ako ćemo konkretno, evo, gradska knjižnica Vinkovci? Našu gradsku knjižnicu i čitaonicu Vinkovci, znači sad na ovom skučenom prostoru, jednostavno vidim u jednom velikom prostoru u središtu grada, u Zvonimirovoj 9, gdje je bila i prije ovog privrednog prostora u kojem sam već 25 godina. Taj prostor je neophodan ne samo za građu koju mi imamo, nego jednostavno i za korisnike. Jer jednostavno korisnici dolaze u knjižnicu. Knjižnica je otvorena od 8 ujutro do 19 sati na večer. Pruža puno više od same posudbe knjiga. Imate recimo čitaonicu dnevnog tiska. Knjižnica, znači, pribavlja i naslove, novine i časopise, kako dnevne, tjedne, tako i mjesečne, gdje bi taj prostor, trenutno je jako mali, nalazi se na posebnom odjelu za odrasle, broj samo 4 mjesta. Znači, to je jedan prostor gdje bi korisnici grada mogli dolaziti i čitati dnevni tisak na puno većem prostoru. To je samo jedna od. Znači, zatim imamo bebe u knjižnici, čitanje od najranije dobi. To su aktivnosti koje mi jednostavno, mi jesmo uključeni u sve te projekte, ali oni su toliko mali i nevidljivi baš zbog tog prostora. Znači, bebe u knjižnicama, da bi bili, jednostavno moram biti neki osnovni uvjeti prihvatljivi od prostora, osoblja, građe i svega ostalog. Da, iako je zgrada, evo, u kojoj trenutno još uvijek djelujete, ima kat, prizemlje i kat, ali jako puno ima odjela, posudbeni, dječji odjel, knjižnica Mira, studijski odjel, odjel nabave građe. Tako je. Knjižnica Vinkovačka djeluje kroz nekoliko odjela, znači dječja knjižnica Mira, koja se nalazi dolje u prizemlju, koja se ima vidljiva, i posudbeni odjel za odrasle. Na prvom katu se nalazi studijski odjel sa čitaonicom, zatim imamo odjel nabave, odjel obrade. Imamo, znači, mi smo i županijska matična knjižnica, tako da imamo kolegicu koja radi u prostorima gore, znači obavlja svoju matičnu djelatnost. Zatim sve ostale prostorije koje su popratne. Tako je. I imamo, znači, našu zavičajnu zbirku Cibalijana i memorialnu knjižnicu Ivana Vanje Radauša, koji je, znači, svojom ostavštinom donirao svoju ostavštinu gradskoj knjižnici čitaonici Vinkovci. Dobro. Ali unatoč svemu i dalje ste otvoreni prema društvu, jer zapravo to knjižnica i je, društvo je, ona je tu zapravo zbog društva. Uz sve nabrojano, i bibliobus je tu. Tako je. Imamo bibliobus od 2006. godine. On jednostavno, znači, mi kao matična knjižnica moramo pokrivati i razvijati mrežu knjižnica u našoj županiji. Bibliobus jednostavno je pokretna knjižnica koja prolazi kroz mjesta koja nemaju, znači, svoju knjižnicu, i to je jedini oblik knjižnične usluge koju im pruža. To vozilo je sada već staro i mi ove godine, znači,
taj neki plan. U 2019. planiramo se prijaviti na jedan projekt Evropskog socijalnog fonda gdje bi išli u nabavku novog vozila koji bi bio 100% financiran. Nadamo se u suradnji i sa gradskom agencijom VIA da bi jednostavno, to je jednostavno jedan plan neophodan, a nadam se da će biti ostvariv. Da. Što je sa digitalizacijom građe? Znam da je to proces i postupak vrlo skup. Da, znači Ministarstvo kulture financira uslugu digitalizacije, ali ne i samu opremu. Mi u suradnji sa Pointom, to je firma koja digitalizira građu u Varaždinu, kontinuirano digitaliziramo Vinkovački list. Upravo u pripremi, znači da se digitalizira cijela 2018. godina. To je jedan projekt s kojim smo jako ponosni, koji je započeo u vrijeme ravnateljice Emilije Pezer i naravno da ćemo ga nastaviti. Planiramo digitalizirati i zavičajnu zbirku u smislu svih onih naslova koji su aktualni da bi korisnicima bili vidljivi na taj način i jednostavno se ide na tu jednu digitalizaciju da bi bila šira publika zadovoljna i da bi mogla lakše pronaći ono što ih zanima. Da. U svrhu istraživanja i kao i bilo kojeg drugog rada. Bogat program, izuzetno bogat program imali ste u prošlom mjesecu, u prosincu, dakle božićno vrijeme i tako, tako raspoloženje, dakle upriličili ste, gotovo nema što niste. Što se evo planira za siječanj, iz priloga smo evo mogli čuti. Evo iz priloga kolegica također, Željka. Da će biti, da, kolegica Željka Đeke, knjižničarka, najavila je, tako od, je na posebnom odjelu za odrasle. Predstavljanja knjiga pa nadalje. Evo ovako, znači mi smo svakako uključeni u mnoge manifestacije u gradu, tako je bio i ovaj advent. Znači advent u knjižnici je nešto što mi dugi niz godina održavamo, sad smo ga priključili, znači dio je adventa u gradu Vinkovcima. Imali smo, iz priloga smo vidjeli da je kolegica Željka najavila, znači, dvije radionice koje su bile, to je znači virtualna stvarnost, to je jednostavno jedan projekt koji je išao sa Vukovarsko-srijemskom županijom gdje kroz te naočale, tako ih zovemo, možemo tako je, pogledati jedan taj virtualni svijet gdje su sve one znamenitosti koje čine Vukovarsko-srijemsku županiju, znači od našeg Oriona, Lavoslava Ružičke, Lopte, i niz drugih. Klinci su bili oduševljeni. To je bilo prekuće. Jučer je kolega Vladimir Ranješević predstavio modeliranje na 3D printeru. Izrađivao im je privjeske za ključeve i svi su dobili po nešto. Jednostavno, te dvije radionice su bile toliko posjećene da ćemo, vjerujem da ćemo ih morati ponoviti. Ono što bih najavila, znači imamo u suradnji sa laboratorijom za male znanstvenike Tinker Labs danas u 17 sati i sutra u 17 sati dvije radionice. Jedna je geologija, a druga je gradimo geometrijski. Ono što bi svakako pozvala sve vaše gledatelje, večeras u 18 sati upriličit ćemo izložbu crteža Jure Mustapića pod nazivom Iz moje prve mape. To je 8-godišnji dječak koji je u našoj knjižnici, ajmo to tako reći, odrastao i upoznat je bio sa, jednostavno kroz literaturu, kroz stripove i slikovnice. Dijete definitivno ima talent i zajedno s nama jednostavno je nastala jedna bogata kolekcija crteža koju ćemo danas, znači, prvi puta upriličiti. Ta izložba će biti već postavljena, znači možete doći pogledati, a danas u 18 sati bit će otvorenje te izložbe. Lijepo. Što još poručiti nekako pri samome kraju evo, gostovanja? Još puno posla je pred vama. Je, znači puno posla je. Ono što bi najavila još svakako, znači imamo još tri događanja u siječnju. Znači 16. siječnja u 19. sati bit će promocija knjige. To je novela pisana šokačkim govorom, nažalost nedavno preminulog našeg zavičajnika Mate Kovađića. Tu će nas, znači, tekstove će čitati profesorica Petričević, Marko Sabljaković i bit će Kućo Kadija iz Starih Mikronovaca koji će to sve glazbeno popratiti. Jednostavno bi poručila da je Gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci nastoji biti mjesto kulturnih događanja u gradu, bogatih događanja, sve to jednim javnim zagovaranjem i prema medijima bit će upriličeno i nadam se da ćete nas doći posjetiti i da ćemo biti prepoznati kao takvi.
A mi vama želimo puno sreće u radu, evo, kako smo i napomenuli. I zahtjevan i težak i sve ostalo, sav ostali posao je evo ispred vas, ali ne brinemo se, iznijećete to zajedno s kolegama knjižničarima. Kojih ima koliko u gradskoj knjižnici? Ako imamo 2 viša knjižničara, 8 diplomiranih knjižničara i 6 pomoćnih knjižničara. Pa bome, nema vas malo. Hvala vam lijepa na dolasku i puno sreće u daljem radu. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, ostanite s nama. Mi ćemo kratko predahnuti, a onda ćemo se ponovno vratiti u naš studio s jednom vrlo zanimljivom temom za kraj naše emisije. Gledamo ih na televizijama, čitamo o njima u novinama, susrećemo ih na ulicama, ispijamo kave za njihovim susjednim stolovima. Često su nam blizu, a najčešće daleko. Presica ih dovodi u vaše domove. U Presici aktualiziramo teme koje njima život znače, a nama ga upotpunjuju. Samo na vašoj televiziji. Zaljubljenici u tamburašku glazbu, vjerni ali i novi gledatelji emisije Tambure za dušu. Svakoga petka u dvosatnom druženju od 20.30 do 22.30 očekuje vas puno dobre zabave i još bolje glazbe. Ispunjavamo vaše glazbene želje, a vašim dragim osobama prenosimo poruke, čestitke i pozdrave. Budite s nama. A tambura... Pjesme, nadajmo se, plesa i konja bit će ovoga tjedna i to u Šiškovcima na 5. pokladnom nadpjevavanju. E sad, za početak, dakle, gostovanja našeg dragog gosta, gospodina Josipa Penića, inače voditelja muške pjevačke skupine Poljari Šiškovci, mi ćemo provjeriti njegovu glazbeno-vokalnu sposobnost. Dobar dan. Dobar dan. Zapjevali ili... Može. Može. Poklade su, poklade su, i ludi su dani, i poklade su, i ludi su dani. Pa se nađe i žena pijani, hej, pa se nađe i žena pijani. Pa ovo ne može biti genijalniji uvod nego što je bio. Hvala vam lijepa. Zaista ste lijepo najavili, evo, pokladno nadpjevavanje u Šiškovaca. Vrlo neobično. Imamo pokladna jahanja i to onako znamo više manje. Većina sela u Slavoniji upriliči to, a vi ste malo drugačiji po tom pitanju. Pa jesmo. Kod nas je pokladno nadpjevavanje. Da ne bi bilo monotono ići ulicom, samo se jaši i, i neko negdje zapjeva, neko negdje ne zapjeva. Dok kod nas svi koji dođu na manifestaciju, dobri su pjevači, vole to i onda je s njima lako to odraditi. A tko se to onda okupi u Šiškovaca? Pa okupe se ljudi koji imaju konje. Uh-huh. I, nisu samo iz Šiškovaca, imaš iz Baranje, ima od Broda, ima iz Kruševice, ima iz Iloka, ima sve iz daljnjih mjesta. I to bude otprilike, evo, kada dođe na 30-40 pretpostavka? Pa 30, to nam je kapacitet dvorišta. Aha. Toliko konja u svako dvorište može stat da, koji te čovjek ugosti i primi da bi ti mogao odraditi to sve. Ako je puno jahača, to je gužva, ne čuješ pred njega, ne čuješ zadnjega, a ovako kad te domaćin primi, dođeš u dvorište, složiš se u polukrug, pjesma, jedan počme, drugi završi, jedan počme, drugi završi. Tako da to bude... što mi tražimo.
To je onda, možemo reći, u Šiškovcima pokladno natpjevavanje natjecateljskog karaktera. Pa je, je. Traži se uvijek najbolji pjevač na konju. Uh-huh. I u toku cijelog dana slušaš, pratiš da bi ti naveče mogao donijeti konačnu odluku. Koji je to bio? Moramo napomenuti, ovo je peto izdanje, peta godina. Će se upriličiti pokladno natpjevavanje. Koji su to pobjednici do sada bili? Jesu li iz našeg kraja ili pa, gosti? Gosti. Većinom su gosti. Uh-huh. Iz Ruščice, ja mislim da je bio najbolji za ove 4 godine, da je bio najbolji od pjevača koje smo imali. Tko donese odluku tko je najbolji? Pa bude uvijek žiri. Žiri, mislim, budu osobe koje se razumiju u pjesmu, u spremit kaki je jahač, kako konj izgleda, da li je konj spremit kako treba, ne može biti sa posljedlicama, ne može biti sa nekim čarapama na nogama, ne može biti na ušima. Onako starovjerski kako je se za poklade jašilo, tako mora biti. Ono što mene zanima, ali ima snaša? Pa bude i snaš. Ili im je zabranjen pristup? Nije. Imamo mi i 6 snaša koje idu s nama, koje se voze u kolima. Uh-huh. I kad se dođe i pjevaju, one pjevaju cijelim putem. Uh-huh. One nestaju kako krenu, one dok to ne završi, nestaju. I kad se dođe na postaju, one iziđu iz kola, dođu za stol, ispred stola, njima se počne pjevat, muškarci počnu njima dobacivati. One njima uzvraćaju. Uzvraćaju i to je lijepo vidjeti, lijepo čut. One to vole i to mora biti onda... I to mora biti tako. Tako. Ono što je specifično, dakle, evo, običaj koji datira iz vremena Vojne krajine, dakle, ide se od domaćina do domaćina, ili tako? Ljudi otvaraju svoja vrata, prirede, ića, pića, za konjanike. To ne konjanici. Ja mislim da to mogu manji svatovi koliko domaćin ideš, ko te prima u dvorište, koliko on pripremi pića, jela, pila, kolača, kifli, nema čega nema. Uh-huh. Jedi koliko hoćeš, pi koliko hoćeš. Ljudi. Tradicijska jela, je li tako? Tradicijsko je isključivo. Isključivo, da. Pržena rebra, kobasica pržena, sir, kifle, masnica, slatki kolači, ma sve. To pripreme traju i po nekoliko dana. Mislim, to se dobro zna. Pa to se dobro zna, ali većinom kod tih domaćina di bude uvijek ima komšiluk koji uskoči. Koji uskoči, naprimjer, napravi jednu korpu kifli, ona napravi drugčiji, ona drugčiji i to se sve donese na jedno mjesto da bi to bilo što ljepše i što finije. I nekoliko fela kolača i svega i suhomesnatog, naravno. Nema toga, mora biti. Ono što nas zanima, kakav je plan i program evo sada za vikend, subota, nedjelja, kada se održava pokladno natpjevavanje? U nedjelju. U 10 sati je kod mene u dvorištu skup. Uh-huh. Znači otvara gazda kapiju. Otvara gazda kapiju i poziva sve gledaoce koji žele doći kod mene, u dvorište, da to vide, da budu počašćeni, pogošćeni isto kao i jahači koji jaše na konjima. Uh-huh. Koliko se očekuje jahača? Pa oko 30. Uh-huh. Oko 30. Tu smo mi na tome broju, tako da možemo toliko... Više manje iz ovih mjesta koje ste naveli, da, ali tako stižu? Da, sad većinom iz tih mjesta možda dođe druga osoba, da ne dođe baš ta koja je bila. Moramo istaknuti muška pjevačka skupina, Poljari, organizatori. Jeste. Mi smo to došli do ideje da to se organizira. Jer kod nas u Šiškovcima nema konjogojske udruge. Mm-hmm. Konjogojske udruge kad nema ni konja. Imam ja jedino 2 konja u cijelom selu. Mm-hmm. E onda smo došli na ideju da mi to napravimo kod mene, da ja to napravim. I to je tako počelo i onda je došlo do toga da to ne bude ono pokladno jahanje, nagurivanje i sve. Odmah smo u startu krenili sa tim. Hoćete i do CERN-e skočiti? Da, to nam je obaveza. Idemo u CERN-u
kod župnika, kod u nas dočeka, blagoslovi nas. Kad dođem kod njega pri dvor, blagoslovi, izmoli očenaš, počasti nas misnim vinom, zajaši konja, odabere kojega će on zajašiti tamo, smije on i jašit. Zna on dobro hrabar i pjeva. Neki župnik. Hrabar župnik, zna on i pjeva, to on ti i pjeva. Stvarno imamo župnika da ga nema okolica. Lijepo. I za kraj, svi su pozvani, svi koji žele svi doći. Svi koji žele. Gospodin Penić otvara svoju kapiju, kako ste rekli, u 10 sati. U 10 sati moje gospodarstvo prima sve koji žele doći, vidit, kušat i uživat u tome. Jao, gdje ćemo bolje? I gdje ima bolje? Hvala vam puno što ste došli, najavili manifestaciju, nedjelja. Početak u 10 sati. Pokladno natpjevavanje u Šiškovcima i onda put Cerne. Hvala vam. Hvala što ste došli. Hvala. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji. Gledamo se idući tjedan u srijedu i u četvrtak s novim temama, s novim gostima. Hvala za pozornost. Doviđenja.